Dubrovačke ljetne igre, iako i ove godine u izazovnim uvjetima izazvanima pandemijom koronavirusa, privele su još jednu festivalsku godinu kraju. Dirigent Ivan Repušić osvrnuo se na samu završnicu koja gledatelje očekuje večeras ispred katedrale. Vrlo važan projekt, svečani projekt za zatvaranje ovogodišnjih ljetnih igara, na kojem ćemo imati priliku ugostiti trenutno i već usudio bi se reći gotovo 30 godina jednu od najvećih opernih pjevačica. Evo, od srca vam hvala i vjerujem da ćemo večeras uživati i u prekrasnom ambijentu. Gradonačelnik Mato Franković istaknuo je koliko je teško, ali i uspješno bilo održati igre usprkos pandemiji i uvjetima koje je donijela sa sobom. Ne bi bile ljetne igre to da mi tradicionalno svi skupa malo i ne zanjorgamo. Ja mislim da bi prestali ljetne igre kad bi mi prestali njorgati. Tako da treba biti i jedno i drugo i to je ono što je zapravo čar. Župan Nikola Dobroslavić osvrnuo se i na uspješnost ovogodišnjih igara, ali i ulogu procijepljenosti. I ove godine vidimo da stvari idu na bolje. Nadamo se da će se i naši sugrađani i naši gosti sve više procijepiti i da ćemo početi izlaziti iz ove krize. Intendantica Dubrovačkih ljetnih igara Dora Ružđak-Podolski istaknula je kako su zbog teških uvjeta ove igre bile posebnije od svih do sada, te iznijela broj predstava koje su uokvirile ovo ljeto. Zaista smo svi zajedno uspjeli napraviti jedinstveni, poseban i veoma, veoma kvalitetan program. I sa ponosom mogu reći da je na ovogodišnjim igrama izvedeno čak 75 programa. Izvedbi. Na 15 različitih lokacija bili smo najavili 13, pa evo se pojačalo. 16, hvala. Svoj komentar ostavila je Ivana Medo Bogdanović, ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara, koja, kako kaže, smatra da je publike bilo više od očekivanog, zahvaljujući odličnoj turističkoj sezoni. Stvarno ljudi ne spavaju po 2-3 mjeseca i ne viđaju svoje obitelji. I evo, hvala im kao i svake godine, hvala publike ima i evo, nadam se da će biti novaca i da ćemo se vratiti na ona predpandemijska vremena. Hvala. Ovogodišnje igre polučile su odličan uspjeh usprkos svim nepovoljnim uvjetima koji su ih zahvatili.